Evo nas u još jednoj epizodi CrowOpsa. I kako smo se nedavno bavili sa 6. generacijom borbenih aviona kao tehnologijom koja će tek doći u operativnu upotrebu, danas bi se opet mogli pozabaviti sa sličnom kategorijom vojnih sredstava, odnosno tehnike. Riječ je o laserskim oružjima koja su već desetljećima uzdanica znanstvene fantastike, od Star Warsa preko Star Treka, ali gotovo jednako dugo se istražuje i mogućnost njihove primjene u stvarnosti, na stvarnim bojištima i u pravim oružanim snagama. Te se po tom pitanju došlo zapravo i dosta daleko do točke da postoje i neki, možda ne baš do kraja operativni primjerci, ali svakako na pragu neke osnovne operativnosti. Mi ćemo se danas onda ukratko upoznati s njima, kako funkcioniraju, koja su im ograničenja i za koje uloge se najviše mogu trenutno koristiti, ali nećemo pretjerano ulaziti u njihovu samu fiziku, jer iskreno AI fizika se baš ne slažemo najbolje. Znam koliko treba zadržati avion u zraku, a za ove složenije stvari to prepuštam pametnijima od sebe, ali ako se recimo bavite laserima, svakako napišite koji komentar sa tog stajališta dolje ispod videa. Još krajem 70-ih, početkom 80-ih je primjerice Sovjetski savez razvio 1K-17, što je lasersko oružje koje je bilo namijenjeno za neutralizaciju neprijateljskih optroničkih sustava, odnosno uređaja. Raniji sustavi su uglavnom bili usmjereni na sposobnosti zasljepljivanja senzora, iako je i to i dalje vrlo atraktivna jedna mogućnost, sposobnost, pa se primjerice upravo za korištenje u protusatelitskoj ulozi razmatraju laseri koji bi mogli zaslijepiti ili trajno onesposobiti senzore na izvidničkom satelitu bez toga da ga unište. Laseri se naravno mogu koristiti i za zasljepljivanje ljudstva, bilo privremeno, bilo trajno, međutim to je i zabranjeno specifičnom konvencijom međunarodnom, ali ono što ove primjene imaju zajedničko je da su im ciljevi vrlo osjetljivi. Dakle, bilo da govorimo o senzorima, bilo da govorimo o očima, to je nešto gdje vrlo kratko izlaganje može ostvariti učinak, odnosno onesposobiti cilj. Kinetičko uništenje ciljeva je već puno veći i složeniji problem. Naime, za razliku od znanstvene fantastike, stvarno lasersko oružje ne funkcionira po principu nekakvog pulsa koji će prenijeti ogromnu količinu energije i uništiti cilj, nego je potrebno kontinuirano izlaganje mete laseru da bi ona mogla biti uništena. U teoriji bi se naravno moglo i uništiti gotovo trenutačno metu, međutim količina energije potrebna za hitac koji bi imao dovoljno snage za to je naprosto nije ni na koji način praktična ili primjenjiva u stvarnosti. Što je cilj oklopljeniji ili bolje zaštićen, to je potrebno dulje vrijeme izloženosti laserskom snopu da bi došlo do nekakvog učinka. I zato se laseri često promatraju upravo kao sredstvo za uništavanje ciljeva koji su sami po sebi osjetljivi. Postojala je dakle strateška obrambena inicijativa u Sjedinjenim državama u 80-ima koja je između ostaloga razmatrala i upotrebu laserskog oružja za obranu od balističkih projektila. Danas se neki laseri testiraju i koriste za uništavanje bespilotnih letjelica, dakle nešto što je opet vrlo krhko i tu ne govorimo o složenim borbenim bespilotnim letjelicama, nego relativno malim dronovima. Također se razmatraju za korištenje u proturaketnoj ulozi, dakle ne samo u protubalističkoj, nego i protiv taktičkih raketa. Postojao je i relativno napredan program JAL-1 koji je trebao koristiti laser na platformi Boeinga 747 za uništavanje balističkih projektila u inicijalnoj potisnoj fazi. Međutim, to je također ispalo nepraktično jer jednostavno bi morao biti avion puno preblizu cilju da bi ga mogao efektivno dosegnuti izvan teritorija zemlje koja lansira oružje. Naime, iako laser do svog cilja dolazi trenutačno, odnosno brzinom svjetlosti i nemoguće ga je izbjeći, nemoguće je manevrirati ako je zahvat cilja dobar i ako sustav funkcionira, na zraku itekako utječe atmosfera. Čak i ako imate sunčani dan bez oblaka s dobrom vidljivosti, opet dolazi do rasipanja zrake, opadanja preciznosti i opadanja snage u konačnom kontaktu s ciljem. Dakle, nemate nekakav teoretski neograničeni domet, odnosno barem kad govorimo o liniji vidnog polja. U svemiru bi bila sasvim drugačija priča, tu bi bili definitivno puno pouzdaniji, imali puno veće efektivne dosege. Korištenje lasera u neposrednoj obrani, dakle znači da ako je maglovit dan, nekako maglovito jutro, ne vidi se 5 metara ispred sebe, da vaše sredstvo zapravo za neposrednu obranu neće biti u stanju praktički ništa odraditi.
Dobar primjer je izraelski Iron Beam, lasersko oružje koje ima domet od nekakvih 7 km i namijenjeno je da uništava rakete, minobacačke granate, bespilotne letjelice, dakle da pruža neposrednu zaštitu. Iron Beam je vrlo sofisticirani sustav, ali čak i njemu treba 4 sekunde djelovanja po cilju da bi se on mogao uništiti. To je i kad govorimo znači o samom po sebi eksplozivnim ciljevima kao što su rakete ili granate. Još jedna točka primjene laserskog oružja je uništavanje improviziranih eksplozivnih naprava, mina ili jednostavno neeksplodiranog streljiva. Upravo zbog toga što tu ne postoji neki vremenski pritisak, možete primjenjivati, odnosno djelovati po cilju dok ne izazovete detonaciju. Tako da je za takvu ulogu prilično praktičan i američka vojska ga primjerice već i koristi određene vrlo slabe lasere upravo u toj ulozi. Sad ću vas samo kratko pozvati da se pretplatite na kanal, dijelite i lajkajte video te komentirajte jer mi na sve te načine pomažete i omogućavate daljnji rad. Ako ste u mogućnosti, možete me i izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala. Pitanje je naravno i napajanja samih lasera. Ako se koristi nekakav kemijski laser, on zahtijeva dakle velike količine kemikalija koje su potrebne za reakciju, koje se naravno i potroše i doslovno ste potrošili streljivo, nemate više streljivo. Ili ako se oslanja prvenstveno na električnu energiju, potrebno je puno električne energije. Ali recimo upravo s tim na umu se motori za iduću generaciju borbenih aviona razvijaju da bi proizvodili što veću količinu električne energije upravo za napajanje takvih sustava koji zahtijevaju mnogo energije. Recimo jedan zanimljiv primjer laserskog oružja je LAWS, američke ratne mornarice, odnosno Laser Weapon System, koji je instaliran na nekim brodovima te su njihovi zapovjednici čak dobili odobrenje da ga u krajnjoj nuždi koriste za obranu broda. Međutim, njegov domet je izuzetno mali i negdje oko 1 milje ili 1 kilometra čini mi se i namijenjen je za obranu broda od nekakvih asimetričnih prijetnji, glisera, malih dronova i sl. Vrlo je vjerojatno da još jako dugo, ako ćemo uopće ikada imati priliku vidjeti lasere kao primarno oružje taktičkih sredstava, borbenih aviona, helikoptera, kopnenih vozila, koji će prvenstveno sa tim laserskim oružjem uništavati neprijateljske ciljeve. Ono, dakle, prvenstveno njihova uloga, kako se sada razvija, je upravo ta neposredna obrana od relativno ranjivih, odnosno krhkih prijetnji. Laseri su, dakle, izuzetno primamljivi za ratna zrakoplovstva i za 6. generaciju borbenih aviona, jer bi se po prvi put platformi kao što je borbeni avion dao zapravo CWIS, odnosno Close-in Weapon System, oružje za neposrednu obranu, što bi onda dodalo još jedan sloj obrane, odnosno zaštite od neprijateljskih napada, neprijateljskih raketa. Zanimljivo je da to možda neće ostati rezervirano isključivo za borbene avione 6. generacije, jer Lockheed Martin je nedavno prikazao koncept Tactical Airborne Laser Weapon Systema, odnosno taktičkog laserskog oružanog sustava, koji je, barem u videu koji ovdje vidite, u konfiguraciji kontejnera. Dakle, može se postaviti i na borbeni avion 4. generacije, što bi mu naravno značajno povećalo izglede za preživljavanje napada neprijateljskih raketa i sl. Ovakav sustav, ako se može kontejnerizirati i koristiti dakle, na borbenim avionima 4. generacije, je nešto što bi bilo izuzetno značajno za manje zrakoplovstva kao što je hrvatsko, koje je teško da si mogu priuštiti gubitak borbenih aviona u slučaju nekakvog sukoba, te svako sredstvo koje bi moglo dodatno povećati izglede preživljavanja i izravne obrane aviona od kinetičkih napada je itekako važno i može predstavljati značajan množitelj sile. Dakle, trenutna upotrebljivost laserskog oružja je ograničena na obranu, odnosno neposrednu obranu. Značajna primjena bi se mogla pronaći u svemirskom ratovanju, koje neminovno dolazi, s obzirom da mnoga od ograničenja koja laser ima unutar atmosfere u egzoatmosferskim uvjetima nestaju. Dakle, ne postoji neki medijum koji bi rasipao zraku, nemate problema vremena ili nekakve magle loše vidljivosti i to bi omogućilo laserskom oružju da maksimalno iskoristi svoj potencijal. Sposobnost dakle da pogodi cilj brzinom svjetlosti, da nikakvo manevriranje ne može spriječiti pogodak, no naravno za protumjere se već i sada razvijaju određeni oklopi, premazi i slično koji su za današnje potencijalno operativne sustave dovoljni, budući da naravno kao što sam rekao i kao što smo vidjeli treba jedan period izlaganja
prije nego se ostvari neki učinak na cilj. Sredstvo ili oklop koji će to produljiti vrijeme, naravno daje veću šansu da će se cilj uspjeti sakriti iza nečega i izbjeći uništenje. S obzirom na njihove prednosti i mane, recite mi u komentarima kako vi vidite lasersko oružje. Da li je to zaista budućnost ratovanja ili će se za nekakvu široku primjenu nove generacije oružja morati ipak okrenuti nekom drugom principu oružja usmjerene energije.